otprilike svake godine asfaltiramo u prosjeku oko 2-2,5 km, što je cirka oko milijon kuna, plus minus. Nadalje, redovno pratimo socijalnu priču gdje izdvajamo za ta neka davanja oko 100.000 kuna. Također za školsku i predškolsku djecu izdvajamo i financiramo dječju igraonicu, predškolski odgoj, financiramo paketiće, neke ekskurzije, što opet izlazi bliže 100.000 kuna. Financiramo što malo ko u državi, a to je hitnu medicinu. Znači, zahvaljujući suradnju sa Zavodom za hitnu medicinu i nama, mi smo možda druga ili treća općina, među dvije, tri općine u Hrvatskoj koje imaju zaposlene nego vozača u ugovoru djelu za hitnu medicinu i financiramo smještaj doktora, što također izlazi, što njihove plaće su financirane, njihovih plaća i smještaja, ne želeći ako se ne varam negdje u 200.000 kuna. Financiramo održavanje nerazvrstanih cesta. Mislim da imamo zimsku službu kojom se možemo pohvaliti, definitivno. Hvala Bogu, ove godine nemamo snijega, ali je bila situacija kad smo imali da do 8 sati imamo situaciju da se može od svake kuće izaći na cestu, ako je preko noći padao snijeg. Malčiranje koje smo obezbedili kroz kupnju i traktora i malčera, također i klinaste ralice za komunalnom poduzeću. Malčiranje cesta, nasipanje cesta. Mislim da to radimo na jednom zavidnom nivou, jer imamo svi pohvale jedne prilike od pogranične policije, njihovog šefa, da je to možda jedna od najboljih lokalnih cesta su po općinama.